Posljednji dvoboj prvog kola HT prve lige odigrali su pred oko 5000 gledatelja u Gradskom vrtu Osijek i Hajduk. Uvijek zanimljivi dvoboj između ova dva suparnika, počeli su i ovdje vrlo zanimljivo. Hajduk je već u 12. minuti došao u vodstvo i to iz svog prvog udarca prema golu. Nakon ubačaja iz kuta, Nižić je pobjegao kutiju, visoko skočio i zabio za 1-0. 12. Nije se dugo čekalo na odgovor Osječana nakon jednog dugog napada u 19. minuti. Osječani vraćaju loptu u kazneni prostor, tamo je dočekuje na prsa Henti i odlično škaricama zabija za 1-1. Nastavio je Osijek sa pritiskom i već u 21. minuti domaći sastav dolazi do vodstva nakon brze akcije po desnoj strani i ubačaja u kazneni prostor. Mudražija je na pravom mjestu koji uspjeva provući loptu pored Duke za 1-0. U 23. još jednom prijeti Mudražija i to iz voleja, ali ovaj put jako dobro reagira gostujući vratar. U 38. počeli su prijetiti gosti, nakon pasa Đurča Caktaš ne uspijeva dobro kontrolirati loptu, pa su iz svega toga gosti dobili samo korner. U 42. još jedan protunapad povukao je Henti, koji kada je vidio da je sam puca sa 16 metara, ali puca ravno u duku. U posljednjim trenucima prvog poluvremena još jedna velika prilika za Hajduk. Nakon što je Tudor u 16-tercu uspio ukrasti loptu, Caktaš sa 5-6 metara lijevog nogom puca pored gola. Bio je rezultat s kojim se otišlo na odmor. Krenuo je drugi dio podosta nervozno i čekali smo prvu opasnu situaciju sve do 55. minute kada je Osijek povukao protunapad. Tu je dvojbena situacija odmah na samom začetku tog napada jer je Bočkaj došao do kaznenog prostora, pucao, Duka to zaustavio, odbio tu loptu, pokušao je uhvatiti, došao je Hajradinović i izbio loptu Duki, zabio gol kojeg je Fran Jović odmah poništio uz burne prosjede domaće klupe. Jović je poništio taj zgoditak, čini se zbog kontakta Hajradinovića i Duke koji je nakon toga morao izići iz igre zbog ozljede desne ruke. Ušao je umjesto njega mladi 20-godišnji Marin Ljubić. U 64. još jedna velika greška Hajdukove obrane. Ljubić je izveo loptu prema Lopezu koji se pokušao zagraditi od Bočkaja. Bočkaj je stavio ruke na njegova leđa. Lopez pada i pokušaju da zaustavi Bočkaja, ruši igrača Hajduka. Jović odmah pokazuje na bijelu točku. U 65. taj 11-terac mirno izveo Hajradinović za 3-1. U 76. minuti pokušao se vratiti u igru Hajduk nakon jedne duge lopte koju je uspio primiti Said koji je ušao u drugom dijelu. Ušao je napadač Hajduka u kazneni prostor, ali ga uspijevaju zaustaviti obrambeni igrači Hajduka. U 80. Hajduk je ostao s igračem manje, ali prisilno nakon što je trener Kopić napravio sve tri izmjene. Zbog ozljede je igru napustio Nižić i to je praktički omogućilo Osijeku mirni završetak utakmice. Novu veliku priliku Osijek imao u 90. nakon brzog prolaska
po lijevoj strani i ubačaja Barišića. Mioć puca poreda gola u 90. minuti. Bio je to prvi udarac Osijeka u cijeloj utakmici koji nije išao u okvir gola. Osijek je u ovom dvoboju imao 9 pokušaja, 8 u okvir. U 93. Osječani su postavili konačni rezultat nakon ubačaja iz kuta Barišića. Najviši u skoku bio je debitant u sastavu Osijeka, Brazilac Tomelino Gutieri, koji je zabio za 4-1. I u 3. minuti sudačke nadoknade, koja je trajala 8 minuta, imao je još jednu priliku i Hajduk. Slobodni udarac nakon prekršaja na Saidu izveo je Caktaš. Jako lijepo pogodio samu gredu. Lopta se odbila od travnjaka i onda je Jović svirao prekršaj u napadu Saida. Nastavlja se taj niz utakmica u gradskom vrtu u kojima Osijek ostaje neporažen protiv Hajduka. Zadnja pobjeda Hajduka u gradskom vrtu bila je 2015. godine. Za oba sastava slijede europski ispiti. Osijek gostuje u Glasgowu kod Rangersa, dok Hajduk nakon ovog dvoboja ide u Sofiju na uzvrat sa Slavijom. Apsolutno zaslužena pobjeda. Krenili smo dobro, utakmicu odlično. Dobili smo gol iz nečega što ne smijemo dobiti, ponavljam se opet taj prekid. Glupo mi je reći da smo ga jutro sradili. Znali smo da Hamza pravi blok Nižić, da ulaze prvu stativu, jednostavno pobjegao je našem Gutiju. Poslije toga, hvala Bogu, vrlo brzo smo sabili prvi gol, drugi gol, imali šansu za treći gol. Nakon toga smo naravno malo prepustili inicijativu njima, ali kad god smo mogli, radili smo nekakav visoki pressing i mislim smo iz tog izlaska imali još par šansi, nismo zabili, ali sve u svemu, poslije teške utakmice u četvrtak, gdje smo isto igrali odlično, nažalost nije bila realizacija dobra. Danas se sve poklopilo i velik nam je ovo stimulans i za četvrtak i za dalje. Ušli smo dobro u utakmicu, nakon toga smo imali par jako loših defanzivnih reakcija. U kratkom periodu smo dobili dva gola. Drugo poluvrijeme smo ušli sa ambicijom i sa promjenama igrača da još podignemo taj napadački potencijal. Jednostavno u toj trećoj trećini nismo bili pravi, nismo bili dovoljno okomiti, nismo dobro rješavali situacije jedan na jedan. Nakon toga se dogodila i ozljeda vratara i taj 11-terac i ozljeda Nižića. Generalno sve što se moglo loše dogoditi, otići na kontra stranu, danas je otišlo na kontra stranu.